Sve što pojeftine, dobro je. Pogotovo cijene goriva, jer prosječna hrvatska obitelj vozi automobil star 11 godina, kupljen na kredit, no prelazi godišnje sve manje kilometara. Naime, prema podacima Centra za vozila Hrvatske, Hrvati su prije krize 2008. godišnje prelazili europski prosjek od 15.000 kilometara. Danas je broj prijeđenih kilometara na godinu pao na 12.700. Cijene goriva su niže, no i dalje za većinu vožnja automobilom je skupa. S obzirom na primanja i opću situaciju, dosta je to još uvijek. Daj Bože da se to nastavi još, jer preskupo je u odnosu na ovaj standard nas, mislim da je preskupo gorivo. Prema podacima Ministarstva gospodarstva, dizel ćemo od sutra plaćati oko 30, a benzin čak 45 lipa manje nego danas. Ministarstvo je početkom godine pokrenulo portal i aplikaciju o cijenama motornih goriva s ciljem poticanja tržišnog natjecanja, no i zaštite potrošača. Portal i aplikacija su u stvari jedino mjesto gdje zakonski trgovci motornim gorivama moraju objavljivati točne cijene, a pokrenuti su zbog, kao što sam rekao, dodatne zaštite potrošača i razvoja tržišnog natjecanja. Dakle, potrošači mogu to sve saznati na stranicama www.min-go.hr ili naravno na aplikaciji koja je dostupna za sve mobilne telefone. Portal i aplikacija prepoznaju geolokaciju i daju točne informacije o cijenama goriva, primjerice udaljenosti od korisnika, kao i informacije o uslugama koje su korisne za vozače. Već sedmi tjedan padaju cijene goriva, tako ćemo dizelska goriva plaćati oko kunu manje nego sredinom lipnja, dok su još bolje prošli vozači vozila na benzinski pogon, jer će ih litra goriva stajati čak kunu i pol jeftinije. Puni spremnik dizelskog goriva tako ćemo plaćati 52,5 kune manje, a benzina čak 73,5 kune manje nego u srpnju. Svako pojeftinjenje građani će sigurno pozdraviti, jer normalno to će se osjetiti na njihovom budžetu. Jer osobito oni koji voze automobile, a isto tako mislimo, budući da u svim proizvodima su ukalkulirani prijevozi, tako nadamo se da će građani i naići na to da su proizvodi pojeftinili, što mislimo da bi bilo normalno, i ovo je sad ipak jedno osjetno sniženje cijena goriva, tako da mislimo da će i proizvođači imati nekoga sluha, tako da će i to građani u tom dijelu osjetiti. Ja očekujem, ali to će sve biti tajno i još će otići gore, a ne da će pojeftiniti kao i obično. Trebalo bi sigurno, da. Puno toga, šta da vam ja kažem, znate sami. Na popisu što bi željeli da bude povoljnije, ono je najosnovnije. Dječja hrana, naravno, pelene. Proizvodi široke potrošnje, po meni bi to trebalo biti. Dječja hrana jeftinija. To treba najviše hrana. Što od hrane? Pa sve je skupo, sve je jako skupo. Kruh i ono što je najbitnije, kruh, mlijeko. Hoće li pekarska industrija konačno popustiti stalnim pritiscima i sniziti cijenu kruha, teško je prognozirati, no prema dosadašnjim iskustvima teško je u to povjerovati. Cijene prijevoza direktno su povezane s cijenama goriva, no konkretnih najava nižih cijena, primjerice prijevoznih karata, nema. Iz Obrtničke komore Brodsko-posavske županije ističu kako još čekaju konkretan dogovor središnjice s INOM i HEP-om o nižim cijenama energenata za obrtnike. Tada će, kažu, dogovarati i niže finalne cijene za korisnike usluga i svoje proizvode. Dok čekamo lančanu reakciju nižih cijena, činjenica da s ovim sadašnjim koji ulaze u potrošačku košaricu, građani ne mogu spojiti kraj s krajem. Tako da od plaće koju dobivaju za svoj rad, od koje bi trebali normalno da žive i da se ne bave nikakvim drugim djelatnostima, oni moraju još raditi dodatno da bi mogli cijeli mjesec preživjeti, jer svi znamo da u vrh glave za četveročlanu obitelj od plaće ostaje za nekih od 15 do 18 dana. Preskupo je za normalno za čovjeka koji ima primanja kakva ima. Naravno da je sve skupo.